susjedi inače postoje da bi jedni drugima bili pri ruci i u dobru i u zlu. Mi smo i kao zemlje bivše zajedničke države na početku agresije i na Hrvatsku i na Bosnu i Hercegovinu, upravo u Ličkom Petrovo selo, da kažem Korenica, Slunj, Karlovac, znali kako da prihvatimo i da zaštitimo ovaj dio građana Republike Hrvatske, što se kasnije, da kažem, na neki način odužilo deblokadom Unsko-Sanskog kantona, odnosno Biječkog okruga od strane Hrvatske vojske, rečeno sa generalom Gotovinom, kojeg moramo večeras kao krajišnici spomenuti ovdje. Ovo je veliki čin i za Bosnu i Hercegovinu, koliko i za Republiku Hrvatsku. Susjedna Bosna i Hercegovina, sad je i predgrađe Europske unije, nadam se jednoj zajedničkoj suradnji, kako sa gradom Bitašom, kako sa Ličkim kantonom, pokretu znači suradnje i jednociranje sredstava strukturne fondove, gdje će nam biti puno mnogo lakše to ostvariti. Jer ako smo ovdje i do sad imali dobro susjedske odnose, kroz suradnje, kroz kulturne, športske manifestacije, jer da moramo raditi i na gospodarskoj situaciji, a mi sad evo kao mi kao predgrađe Europske unije, a mi kao vrata, sistemu manja vrata Bosne i Hercegovine, ulaska u Uniju, vjerujem da ćemo naći mnogo zajedničkih točaka kod aplikacije i strukturne fondove. Ja želim samo i narodu Bosne i Hercegovine, svim građanima i građanima, da što skorije vrijeme se prožive. Ovo je zaista poseban trenutak za Republiku Hrvatsku, ali vjerujte i za općinu Bihać da je poseban trenutak. Mi smo na kraju krajeva uz ovaj transparent postali od srca, onako sretno Hrvatska, sretno hrvatskim građanima, hrvatskom političkom rukovodstvu. Čestitka što su sve uradili da Hrvatska uđe u Europsku uniju.